Evo dečki, došao i taj dan. Objavili smo našu prvu knjigu. Prelistajte je malo, a ja odo dalje poslom. O, Colin Wilson, okultno. Njegovo najpoznatije djelo. I kako lijepo ukoričena. Pa ovo će biti prava poslastica. Ajde, knjigoljube, diši malo. Samo ju nemoj progutat. Gustave, ovo je jedna od knjiga koje mijenjaju život. To je i enciklopedija i filozofska rasprava. A tako lijepo napisana da se čita poput kakvog uzbudljivog romana. Kako kažeš da se zove ono okultno? Jel to kao ono kad ne vidiš dobro pa odeš okulistu? Mogao bi ti stvarno kod okulista da ti popravi vid. Samo ne znam da bi ti to pomoglo jer ovdje se radi o duhovnim stvarima. Misliš, nešto poput duhova? Čitav jedan svijet neobičnih ljudi i čudnih fenomena koje ljudi ne primjećuju ili ignoriraju. Brr, zamišljam svijet ispunjen fenomenima poput tebe. Sigurno ti je unutra sva bliža i dalja rodbina. Knjiga je to o evoluciji čovjekove svijesti, ali i o njenoj degradaciji. O vezama s nadprirodnim koje je moderni čovjek pokidao. To je predaja koja ide još od Pitagore i Gnostika, Paracelzijusa i Swedenborga, pa sve do Helene Blavatski, Gurdjieva i Rudolfa Steinera. Meni to malo vuče na mistiku i magiju. Okultno znači nevidljivo, a magija se bavi ovladavanjem nevidljivim silama koji djeluju vidljivom svijetu. Eto recimo gravitacija. Što je to nego nevidljiva sila koja utječe na sav vidljivi svijet? Magija, baš kao i znanost, želi otkriti skrivene sile koje djeluju u svijetu. I ne samo otkriti, već i ovladati tim silama. Da ne pretjeruje malo taj COVID Wilson. Postoje valjda i neke razlike između znanosti i okultizma. Colin, Gustave, naravno da postoje. Govorim to skrivenim poveznicama. Ako pogledaš modernu fiziku, vidit ćeš da se vizije znanstvenika približavaju vizijama mistika. U subatomskom svijetu imamo paralelne univerzume, a čestice mogu postojati istovremeno na dva različita mjesta. Zanimljiv je taj Colin. Egzistencijalist, začetnik takozvanog novog egzistencijalizma. Mnogi su ga uspoređivali sa Sartrom, iako se s njim nije slagao. Wilson je kao mladić prošao kroz životnu krizu da bi na kraju shvatio kako on želi više od života, a ne manje. Život je za njega bilo čudo, a ne apsurd. E, to mi se sviđa. Ali moram priznat da nikad nisam čuo za njega. Pa kako bi? Znaš da u akademskoj zajednici vlada poseban kult koji ne dozvoljava pristup outsiderima, poput Wilsona. Nije išao na Oxford i Cambridge, s 15 godina je napustio školu i živio kao lutalica. Napisao je preko 100 knjiga. Život na rubu egzistencije. To mi je poznato. Sad mi je jasno zašto je bio egzistencijalist. Njega je zanimalo, kako bi rekao Eliot, život koji smo izgubili živjeći. Zanimao ga je fenomen mističnih iskustava kod običnih ljudi, koje je proučavao psiholog Maslow. Wilson govori o sposobnosti X, ali kaže kako ste je vi ljudi zaboravili i izgubili. Misliš, nismo pazili na satu? Prema njemu, ljudi imaju dvije polovice mozga, a koriste samo lijevu, racionalnu stranu, dok desnu, koja je umjetnička i kreativna, zapostavljaju. Racionalnost sama ne može dati životu smisao. Ona je poput robota koji dobro obavlja postavljene zadatke, ali ne može objasniti zašto nešto radi. Robota? Pa to je kao neki filozofski SF. Za njega roboti nisu budućnost. Nije SF, već loša sadašnjost. Slično Gurdjievu. On kaže kako ljudi vode predvidljiv i automatiziran život, zato što je robot preuzeo kontrolu nad njihovim životima. Robot je dobar kad vozite bicikl, ali život nije samo vožnja bicikla. Ja kad vozim bicikl, ja uopće ne razmišljam kako vozim. Prepuštate život vlasti robota, a onda se žalite kako život nema smisla. Rješenje je po Wilsonu. Ugasiti robota
i uskladite lijevu i desnu stranu mozga. Za Wilsona je okultno ostvarenje te harmonije koju on smatra novom etapom u razvoju ljudske svijesti.